Evo, obljetnica. A ovo je za nas veliki dan, dan kad se sjećamo čovjeka koji je obnovio Hrvatsku državu. On je suvremeni otac Hrvatske države i naše zemlje. Na tome mi, članovi stranke koji on osnova, mi ljudi koji smo ga slijedili u njegovom putu prema slobodi, prema demokratizaciji Hrvatske, potpuno je neovisno sve. Ulasku nakon plaši Europsku uniju smo danas tu da mu na neki način dodamo poštovanje da ga se sjetimo. Iako on dnevno prisutno, rekao bih, u osnovnim postavljama fundamentima ideološkom fundamentu daje stranke za svoju političku doprinu. O čemu ćete vi pokojnog predsjednika pamtiti? O čemu ću ga pamtiti? Gledajte, jako teško je o tome pričati jer mi su njegovi suvremenici. To je možda sreća, a možda i nije. Ali sigurno da će ga naša djeca i mi već danas sa jedne povijesne distance prihvaćati i doživljati kao najveći Hrvata 20. stoljeća. Čovjeka koji nam je dao slobodu, koji se stao na čelo pokreta, na čelo stranke koja je obranila i oslobodila Hrvatsku i u konačnici srušila hrvatski berlinski zid na način da smo uveli više stranačka. Kvartala zaredom nema gospodarskog rasta. Ankete govori dalje da je vladuša stranča solidno se pa nemojte mi molim za tim anketama, to sad već kad pričamo anketama, onda pričamo dobro mislim. Ajmo sad malo analizirati ove tri godine zajedne anketare, ove vrijedne firme koje rade sa njim, dakle za režimske medije pripremaju ankete. Ne da bi detektirali stanje javnog mišljenja, nego da bi ga pokušali kreirati, vidjet ćete koje su to odstupanja od stvarnih činjenica i ono što se dogodilo. Ima nekoliko primjera. Evo samo zadnji primjer. Recimo, za izbor za župana Sisačko-moslavačkog, predviđali su te vrijedne ankete da će vidući pobjediti sa 8%. Naravno, naš kandidat je pobjedio sa 16%. Ili još jedan bolji vid. Mi pobjedimo na ovim zadnjim europskim izborima sa 12% razlike. Jedan dana nakon toga, te vrijedne i pametne ankete kažu da mi vodimo 4-5%. Nakon izbora, to nas pobjedi 12%. Na tome nemojte ni vi trošiti više vremena. Sa to su vicevi i to u ovom mjestu već sad ja prošli. Iduće kreda novo zadržanje sa 4 milijarde, 3 milijarde, kako se što ću komentirati, oni su krenuli tom spiralom, propasti, oni više ne znaju šta bi. Nama je jedno problem šta će nam ostaviti, koliko, rekao bih, veliko, koliko duboko spaljeno zemlje. To je jedino to. Oni nemaju, dakle, nikakvog izlaza, oni nemaju rješenja, oni nemaju program, oni nemaju ništa osim zaduživati se, dizati poreze i krpati proračunsku rupu koju onako ne znaju ni razvijeniti, ni računati, nešto. Svake to to vlade i hrvatsku javnost, ali i evropsku komisiju. Kako bi smo štedili? Gledajte, mi sad samo pitanje štednje. Kako štedi? Ako štednje se možemo dogovoriti, ako prihodovnu stranu pojačati. Dakle, treba početi proizvoditi naprijed. Oni nisu ništa smislili da bi dali poticaj i malom i srednjem poduzetniku. To su oni ljudi koji otvaraju radna mjesta. Oni nisu ništa smislili da oslobode ljude od poreza. Zašto? Da bi ljudi mogli biti veći potrošači, bolji potrošači. Zašto bolji potrošači? Pa da bi bila veća potražnja da bi se više proizvodili. To je jedan taj začarani krug u koji oni nisu mogli nikako ući. Prema tome ova štednja, nabijanje nekog štednih poreza i tako dalje nas nikomu ne vodi. To je jasno. Pa što je pričalo cijelo vrijeme o tome? Jesu predvidjeli 12,5, tako? Sad će opet iskočiti za 6, dakle to će biti negdje oko 19. Ja se bojim sljedeće godine, ja se bojim nove godine i svakog dana u kojem živimo sa ovom vlastom. Gledajte, to za intelektualne usluge da su krenuli od početka, pa ja ne bih žalio pa da im je nešto pomoglo, ne znam što to znači intelektualne usluge. U njihovom slučaju mislim da je to jedna ovako, rekao bih, besperspektivna priča i uzalo odbacanje novca. Ja? Šta ste rekli za namještaj nekako? A odlično, vjerojatno su i se raskrinuli stolci pa moraju novi namještaj.